Rješavamo zadatke iz državne mature, ljeto 2014. godina, viša razina, rješavamo zadatak 25 po 2. Zadatak glasi, riješi jednadžbu, korijen iz x na kvadrat minus 5 je x minus 1. Kad te ćemo postavljati uvjetine, kad riješimo jednadžbu, onda ćemo vratiti za provjeru. Idemo sad, kvadrirajmo to, dobijemo x na kvadrat minus 5 jednako je x minus 1 na kvadrat. Pa je to dalje x na kvadrat minus 5 jednako je x na kvadrat minus 2x plus 1 kvadrat razlike. Evo, nemojte zaboraviti to. X na kvadrat minus x na kvadrat plus 2x jednako je 5 plus 1. Mijenja stranu, mijenja predznak, ovo je 0. Ostane nam 2x je 6, x je 3. Rješenje ove jednadžbe x je 3, idemo provjera. Dakle, provjeru radimo, uvrštamo ga u ovu jednadžbu, pa pišemo korijen iz 3 na kvadrat minus 5 jednako je 3 minus 1. Korijen 3 na kvadrat je 9 minus 5 jednako je 2 i imamo korijen iz 4 jednako je 2, 2 jednako je 2. Dakle, to je ispravno rješenje. To je to. Na našoj web stranici Matematike 1 i 2 imate ovakvih puno zadataka riješenih, potražite tamo. Ako ne, potražite u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka.